Zašto ostaješ? Zašto se budiš kraj mene? Možeš se dići jedno popodne i otići. Niko te neće zamjeriti. Ja bi otišla. Ne bi ostala. Šta će ti žena s kojom ne možeš voditi ljubav više? S kojom nećeš plesati više nikad? S kojom nećeš imati djeca? Ja bez tebe ne postojim. Razumiješ? Bio bi zadnja kukavica kad bi otišao. Pa i rekli smo si u dobru i u zlu, pa uvijek mislim opet će nekako doći na dobro.